Bog svima, ja sam Tena, a ovo je moj tata Goran. Bog. Danas ću vam pokazati šta je to pat. Pat? Da. Bravo. Znači, za pat nam trebaju kralj. I uzet ćemo, recimo, damu, bijelu damu. E, ali ajmo prvo se podsjetiti šta smo u prošlom videu rekli. U prošlom videu smo rekli da imamo mogućnosti kad bude da imamo da bijeli pobjedi, jel tako? Da. Kako bijeli pobjedi, da šah, jel? Šah mat. Znači imamo da bijeli pobjedi, onda imamo da crni pobjedi. Da crni pobjedi. Kako će crni pobjediti? Isto. To. I šta smo još rekli, koja treća opcija imamo kad su ostala dva kralja, kako to nazivamo? Kad su dva kralja ostala, kako smo rekli da se to zove? Remi. Remi, bravo, remi. E, znači kad su dva kralja ostala remi, onda je to rezultat neriješeno. Mm-hmm. E, a imamo još jednu situaciju, ko ovu, vidiš? I sad, recimo, bijeli može dati šahmat, je li tako? Gdje može dati bijeli šahmat? Na koja dva polja može bijeli dati šahmat? Ajde, razmisli dobro, gdje bijeli može dati šahmat crnom? Na dva polja može dati šahmat. Ajde, dobro, razmisli. Tako, tu je šahmat, bravo, i zato što ide ravno, i ide u koso. Kada ide u koso, gdje može dati šahmat? Odlično. E, vidiš. Ali, recimo, bijeli može pogriješiti. Znači, mi bijeli može pogriješiti i odigrati ovakav potez, vidiš? I dođe kraljicom ovdje. I sad on nije dao ovome kralju šah. Nije mu dao šah. A ovaj kralj je sad na potezu. Gledaj dobro sad. Ovaj kralj sad ne može igrati ovdje, jer će ga pojesti dama ili kralj. Ne može igrati ovdje dama ili kralj. I ne može igrati ovdje pojesti ga dama. E, u toj situaciji se kaže da je ovaj kralj ušao u pat. U pat, tako je. I sad se znači kaže, bijeli je patirao crnog kralja i onda je opet rezultat neriješeno. Znači, vrlo moraš dobro paziti kud s ovom damom ići. Znači, ili ovdje dati šahmat, ili ovdje pat. Imamo još jednu mogućnost. Znači, ovaj bijeli top. Isto može dati, rekli smo, šah ovdje, ili tako? Aha. A gdje može dati bijeli top pat? Ajde, razmislite sad gdje bijeli može odigrati stopom, da onda crni nema kud otići, da bude pat. Gdje bi sad bijeli mogao odigrati stopom, pogriješiti, i onda da bude pat. Ja, tu je kraljica. Tako, isto je ti tu mogao doći, ajde odigraj. E, sad nam objasnim zašto je to pat. Zato što, kada bi ovaj odigrao tu, kraj bi ga pojao. Tako je, bravo. Ili onda, top. Da. Onda ne bi mogo ni ovdje, pojeće ga top. Bravo. I gdje ne može još? I ne može ovdje, jer bi ga pojao kraj. Kraj ili top. E, vidiš. Imamo jednu situaciju koja se isto također može reći da je pat. Kad kraj ovaj odigra ovdje. To jako često se zna dogoditi, vidiš. I kraj odigra ovdje. I sad ti nam objasni zašto je pat ako je crni na potezu. Gdje crni sve ne može igrati s kraljem? Ajde, objasni nam zašto i kud crni ne može igrati i zbog čega. Uh-huh. Znači, ne može ovdje i ovdje... Jer će ga pojesti... Kralj. Tako. Znači, ne može ni ovdje. Ali... Jer će ga pojesti... Kralj. Bravo. A gdje još ne može? Jer može ovdje i ovdje? Zašto tu ne može? Ko će ga pojesti? Ne može, zato što će... Pijun. Pijun će ga pojesti, bravo. I na drugu stranu isto. Znači i to bi bio isto što? Pat. Znači isto bi bio pat. Odlično. E, vidiš, imamo sad ovakvu situaciju. Vidiš, recimo, top je ovdje. I sad ova dama može dati na tri mjesta, na četiri mjesta čak može dati. Na četiri mjesta može ova dama dati šahmat. Ajde pronaći prvo gdje dama može dati sve šahmat. Tu, bravo. Zato što ona može tu. Gdje će ga pojesti. Ok. Gdje još dama može dati šahmat kad ide u koso?
Tu, tako je, bravo. Pokaži, odigraj potez. Odigraj potez do kraja gdje si mislila. Bravo. Super. Da, ovaj ne može tu, tako. Zato što će ga ono poslati. Tako je, bravo. Gdje još može dama odigrati? I šahmat dati, po ovoj vidiš dijagonali, može igrati ovdje šah, vidiš. Uh-huh. Vidiš, sad može dati ovdje šah, mat. Da. Jer kralj ne može pojest damu, zbog čega? Zašto kralj ne može pojest damu? Ko će ga pojest onda, kralja? Kralj. I gdje sad još dama može dati šah, mat? Na koje polje isto slično? Ajde razmisli, gdje dama može dati šah, mat još? Ovo mjesto isto slično. Slično, da, ali će ga to pojesti i onda nema šahmat i onda smo ostali bez dame. Ali, dobro si krenula, ajde razmisli još na neko polje. Znači može dati ovdje šah, ovdje šah, ovdje šah i na još jedno polje može dati šah. Hmm. Šahmat. Ajmo da vidimo, razmisli. Hmm. Može dati i ovdje šah, vidiš. Opet kralj ne može pojest. Ne može pojest. A, kralj će ga pojest. E, a vidi sad ovdje. Mi odigramo ovdje sa damom. Pogledaj dobro. I sad kralj ne može igrati ovdje, ne može ovdje, ne može ovdje i ne može ovdje. Da li je ova situacija pat? Ajde razmisli. Da li je ova situacija sad pat? Jer kralj ne može igrati ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje, ni ovdje. Je li to pat? Nije. Znači, ovo nije pat. Znači, zapamti, djeco, ovo nije pat. Zašto nije pat? Zato što ima drugu figuru sa kojom može igrati. Znači, ako kralj i još neka figura imaju mogućnost da crni igra sa nekom drugom figurom, onda nije pat. E, sad koji potez može crni igrati? Može igrati s ovim topom. Gdje može igrati s topom? Gdje god hoće. Može igrati, vidiš, skroz tu do kraja. I može igrati skroz ovdje. Ajde ti odigraj neki potez. Bilo koji. Ovdje. E, vidiš. I sad treba bijeli dati šahmat. Na koja dva polja može bijeli dati sad šahmat? Ajde razmisli dobro. Odnosno tri čak. Tri polja može dati bijeli šahmat. Ajde razmisli. Gdje može bijeli dati šahmat? Ajde razmisli. Malo. Maksimisli, kako smo rekli, maksimisli. Gdje može dati šah? Da malo odmori dama pa da pojede kralja. Ha? Gdje može doći pa da malo odmori da ga pojede? Kao top, recimo da je. Gdje bi top dao šahmat kad bi bio ovdje? Aaaa, bravo, odlično. E, ali dama može ići i u ko? I u kosu, pa može još negdje dati šahmat. Znači, ovdje smo rekli da može dati? Da. Tu nije dala šah, vidiš, nije napala kralja, vidiš, nije ga napala. Gdje ga može napasti? Na ovom redu, vidiš, na ovom redu ga može negdje napasti i doći u kosu i dati šahmat. Tu će ju pojest kralj. Tu će joj pojest, vidiš, on jedva čeka da ti tu odigraš i da ju smaže. Ali ima još jedno polje na ovoj dijagonali. Tako je. E, vidiš, to je znači na ova dva polja i ima ovaj šahmat ovdje koji smo malo prije pokazali. Mm-hmm. Da može dati šah. Bravo. E, vidiš, sad smo naučili malo o patu. Da vidimo sad. Vidiš, sad bijeli može povući pješaka naprijed. Nek bijeli povuče pješaka naprijed, za jedno polje. Ajde povuci ga naprijed za jedno polje. Što je sad to? Ajde objasni nam, našim prijateljima, šta se sad dogodilo. Crni na potezu. I razmisli malo, ajde. Ne može ga pojesti jer će ga pojesti kralj, je li tako? Da. A što se dogodilo? Kak se ta pozicija sad zove? Dottore Remy?
Ili je što? Šta smo danas vježbamo? Koju lekciju danas vježbamo? Pat. Pat, pa je to pat? Da. Zašto je pat? Ajde pojasni nam. Zašto je pat? Zato što crni kralj nema kud pobjeći. Ajde pokažem. Koje polje ne može zašto otići? Ovdje ne može zato što će ga pijen pojesti. Tako. A gdje ovdje može? Ne može ni tu. Ja bi ga mogao ovaj pojesti. Ko je taj? Kralj? Kralj. Odlično, vidiš, bravo. Kralj mogu pojesti. E, to smo danas malo naučili pat. Je li tako? Da. A ništa. Idemo se zahvaliti našim prijateljima. I vidimo se u sljedećem videu. Bok! Bok!